Ključ je grad koji se nalazi u sjeverozapadnom dijelu Bosne i Hercegovine, u Bosanskoj krajini, odnosno u najjužnijem dijelu Unsko-sanskog kantona. To je kraljevski grad u kojem je bila posljednja prijestolnica bosanskog kralja Stjepana Tomaševića 1463. godine. Prije toga župa Banova Hrvatinića, a prije njih i rimska utvrda, dok je u osmanski vakat ključ bio Sandžak i Pašaluk, Nahija, Kapetanija i Kadiluk. Grad Ključ je i sjedište istoimene općine, a ime je dobio zahvaljujući svom geostrateškom i dominirajućem položaju nad svojom okolinom. Danas u Ključu živi oko 8000 stanovnika. Ovaj grad je pogodan za lovni, ribolovni i planinski turizam. Raspolaže sa mnogo vodenog potencijala, a bogat je i šumom čija površina iznosi preko 20.000 hektara. Mi se ovdje trenutno nalazimo na lokaciji, dakle, staroga grada Ključa, koji se prije zvao Lubica, iz perioda naših kraljeva, naše drage, dakle, države Bosne. Posljednji kralj Stjepan Tomašević je vladao, dakle, u Bosni i imao je ugovor sa, dakle, Osmanlijama, kojeg je on prekršio. Tada sultan Mehmed Fatih je krenuo, dakle, da pokori kralja Stjepana Tomaševića, odnosno zbog toga što je on, dakle, prekršio taj ugovor sa njima. Dolazeći iz Bobovca u Jajce, iz Jajca u Ključ, kralj Stjepan Tomašević je smatrao da ovo i zaista je bila najbolja utvrda koja je kao grad branjen prirodnim, dakle, okolišom, i trebao je tada mali broj ljudi da brani, dakle, ovu utvrdu i ovaj grad. Međutim, prema historijskim podacima, opet Allah najbolje zna, opsada je trajala od 6 do 8 mjeseci. Konačno, kada je, dakle, predati grad, dakle, Osmanlijama, i kada se kralj Tomašević predao, dakle, sultanu Mehmedu Fatihu, tada su Osmanlije ovaj grad promijenile, njegov naziv, u grad Ključ. Zašto Ključ? Jer je ovdje na ovoj lokaciji otključana Bosna. Ona nije zaključana, ona nije uništena. Teritorija i narod su opstali, samo je izvršena promjena društveno-političkog uređenja, gdje je nastavila samostalnost u okviru Osmanlijske imperije da živi i dalje i kao naziv, i kao narod, i kao teritorija, i sve religije koje su bile i dotada, a i druge koje su dolazile, kao što je poznato da progonom iz Španije od strane inkvizicije, dakle, kršćana, da su Jevreji našli utočište ovdje na Balkanu, u Bosni, dakle, i da su ovdje opstali do današnjeg dana. Ovaj grad je također vrlo značajan za nas, muslimane, Bošnjake, zbog toga što mi od tog momenta institucionalno postojimo i opstojimo, gdje je na neki način i uz Neretvu dole i preko Jadranskog mora, kada su muslimani išli prema Siciliji, prema Španiji, dolazili ovdje na Balkan i u Bosnu, a isto tako odozga od strane, što bi kazali, sa istoka su dolazili trgovačkim putem ovdje na Balkan i u Bosnu. Međutim, institucionalno mi kao narod muslimani, odnosno Bošnjaci, od 1463. godine, dakle, ovdje postojimo i opstojimo, i ovdje, ako boda, inša Allah, mi smo obnovili, dakle, jedno sjećanje koje se zove Dovište. Taj događaj se desio posljednjeg vikenda u mjesecu maju. Dakle, kada je, dakle, za podne namaz proučan prvi ezan ovdje, znači u novo, što bi kazali, promijenjenoj državi ili osvanoj državi, ali ne mijenja se ni naziv, ni narod, ni religija, ništa. Tada, dakle, od tada postaje novo razdoblje, još ljepše i bolje i kvalitetnije razdoblje za sve narode na Balkanu i u Bosni i Hercegovini. Zato ovo je mjesto značajno i sa kulturne strane, historijske strane, da je upravo, dakle, ova lokacija značajna po tome za
opstanak muslimana, bošnjaka do kijamskog dana, jer je na neki način institucionalno ovdje i odavde krenulo postojanje, dakle, muslimana, bošnjaka i nastavio se kontinuitet postojanja države Bosne, odnosno danas Bosne i Hercegovine. Stari grad Ključ je bio kraljevski grad i mjesto pada srednjovjekovne Bosne pod tursku vlast. Općina Ključ predstavlja turistički biser sa jedinstvenim prirodnim ljepotama i neokrnjenom prirodom. Raspolaže značajnim resursima i predispozicijama za daljnji razvoj turizma. Na današnjem Ključkom starom gradu, koji je nacionalni spomenik Bosne i Hercegovine, Bošnjaci su pružili otpor 1878. godine Austro-Ugarskoj monarhiji. On se nalazi na blagom uzvišenju na lijevoj obali rijeke Sane, a prema njegovom nacrtu osnove srednjovjekovnog grada, obradi kamena, načinu zidanja i vrsti maltera, može se zaključiti da je stari grad bio srednjovjekovni utvrđeni grad. Pored ovoga dijela, dakle grada gdje se mi nalazimo, postoji period iz Rimske imperije i ispod ovoga dijela grada također postoje ostaci, dakle grada od Rima. Ova lokacija također je značajna po tome što ovdje je bilo zamišljeno da se održavaju sva kulturna, dakle, dešavanja poput zabavnog karaktera, odnosno književne večeri, folklor i tako dalje, i kao i ostali vjerski sadržaj da se ovdje, koji su vezani za nas Bošnjake muslimane ili za našu državu, trenutno sadašnju Bosnu i Hercegovinu. Također ovdje možemo da kažemo i da spomenemo, a to je da su, dakle, ovdje postoje dva tijela šehida iz perioda osvajanja, dakle, ove utvrde i ove tvrđevi. Mi smo već prošli ovaj jedno turbe dole i prošli smo drugo turbe dole, dakle, kao prvo turbe gdje je šehidski mazerista. I ovo je drugo, a ovdje pred samim ulazom u ovu kapiju ima jedna stijena i kamen. Ona je prema uspomenu predaje da je, dakle, tu leži taj treći šehid. Inače, ti šehidi se smatruju otvaračima kapija, otvaračima tvrđava. Kada bi dugo bila opsada, ne bi mogla da se osvoji. Tada je onda sultan Mehmed Fatih preko svoga šeha tražio dobre ljude koje bi stavio na čelo i oni bi, dakle, na neki način onaj bili na čelu ovaj vojske i tako bi, dakle, osvajali te utvrde i ovaj. Uglavnom, prema uspomenoj predaji mi imamo čak imena tih šehida poginuli, a to su Omar, Mustafa i Alija. Ovdje kod ovog drugog turbeta također smatramo da je bilo, ali su iz bivšeg sistema, dakle, u bivšoj Jugoslaviji su onaj sklonuli nišane koji su bili iz perioda Osmanlija. To je bilo šejsko, dakle, vojničko greblje, ali kasnije i civilno greblje iz perioda Austro-Ugarske, iz perioda bivše kraljine, što se zvala SHS Srba, Hrvata i Slovenaca. Znači, ova lokacija može se smatrati mubarak lokacija za ne samo nas Ključane, nego i za cijelu Bosnu i Hercegovinu. Međlis islamske zajednice Ključ sa svojim džematima radom itekako doprinosi očuvanju vjere islama i tradicije Bošnjaka u ovom dijelu Bosne i Hercegovine. Veliki je broj uspješnih projekata koji su ovi ponosni srčani ljudi uradili u proteklim periodima. Jedan od posljednjih jeste nova vakufska zgrada Međlisa islamske zajednice, koja će napraviti jedan novi iskorak u organizaciji, radu, susretima i potrebama vjernika u Ključu. Znam da su mnogi ljudi dali svoj doprinos da bi ova zgrada nama iza leđa izgledala ovako lijepo i velelepno i želim im se zahvaliti u ime Reisu Leme i kazati da Bosna i Hercegovina uvijek ima ljude koji će znati i prepoznati kako se gradi i kad se gradi. A isto tako imat će prijatelje koji će pružiti ruku podrške, bez obzira da li su sa istoka ili sa zapada. U konačnici, ja vjerujem da bosanski prostor može biti most istoka i zapada, samo nedostaje neke mudrosti kod bosanskih ljudi, pa vjerovatno i onih koji su
u nekoj mjeri odgovorni za ukupno stanje, da i oni nađu unutar sebe prostora za razgovor, za dogovor, kako bi ovom čovjeku Bosne i Hercegovine učinili život još ljepšim i još ugodnijim. A vjerujem da će Ključani biti jako ponosni na ovaj objekat u kome će imati različite sadržaje i gdje će moći ostvarivati svoje ljudska, svoja vjerska, svoja nacionalna, kulturna i druga prava koja im pripadaju u ovom gradu. Ovo je u stvari klasičan primjer ono što zovemo JPP ili javno-privatno partnerstvo, gdje su upravo kao nekada zajednički gradili javni sektor, dakle država, i državne institucije kao što je Ministarstvo raseljenih lica i vlada Unsko-sanskog kantona, kojim se ovom prilikom zahvaljujemo. Tako isto islamska zajednica sa svojom vakufskom direkcijom, svim svojim organima na terenu. Tako isto i privatni sektor koji je obličen u našim firmama kao i pojedincima, odnosno fizičkim licima. Svi su oni doprinijeli da mi zajedno danas sa građanima i džematlijama Ključa možemo podijeliti ovu radost. Među ovim koji su pomogli izgradnju ovog vakufskog objekta nalazi se naravno i Unija turskih općina kojima se također zahvaljujemo ovom prilikom i želim naglasiti da inače turska država i turske i vladine i nevladine organizacije, institucije učestvuju u revitalizaciji i obnovi vakufskih vjerskih objekata u Bosni i Hercegovini. Među njima prednjači Aladža džamija, Ferhadija džamija, evo sada i Arnaudija džamija, kao i brojni drugi veliki objekti koji ne bismo mogli sami izgraditi da nije bilo pomoći od naših prijatelja iz Turske. Naravno, kao direktor vakufske direkcije ponosan sam i radostan danas da možemo zajedno sa svima vama podijeliti otvaranje još jednog vakufskog objekta. Merci islamske zajednice sa otvaranjem ovog objekta vakufske zgrade ovdje u Ključu završava obnovu infrastrukturnih objekata. Je naime u protekloj agresiji na Bosnu i Hercegovinu sva imovina Međunarodne islamske zajednice Ključ je bila totalno uništena. Znači, našim dolaskom prije tačno 25 godina obnovljen je rad 25.10.1995. godine obnovljen je rad odbora islamske zajednice i znači za dva dana slavimo evo jubilej 25 godina. Na ovu godišnjicu mi danas evo svečano otvaramo administrativno sjedište Međunarodne islamske zajednice koje ima sve potrebne prostorije i sadržaje koji će koristiti ako Bog da ne samo islamskoj zajednici nego društvenoj zajednici ovdje na području općine Ključ. Znači, pored prostorija Međlisa, kancelarija Međlisa, imamo salu koja će višenamjensku salu, imamo stanove, imamo apartmane, znači sve ono što treba jednoj instituciji kao što je Međunarodne islamske zajednice Ključ, znači posjedujemo u ovoj zgradi. U posljednjem ratu u Bosni i Hercegovini pripadnici srpskih agresorskih oružanih snaga ubili su preko 700 stanovnika Ključa. Na prostoru općine ubijeni su muškarci, žene, djeca i starci. Ubistva su se desila na cijeloj teritoriji općine Sanica, Krasulje, Ramići, Hripavci, Prhovo, Pudin, Han, Velagići i Biljani sa 260 ubijenih Bošnjaka. Ovdje je širih razmjera zločin bio od toga da nisu birali, dakle, ubijanje od djece i do staraca preko 70 godina. Najmlađa, dakle, djevojčica Mila imala samo nekoliko mjeseci i u grobnici je nađena sa cuculom, sa dudom, dakle, a najstariji čovjek je imao od 80 do 90 godina. Znači, također možemo promatrati da je stravičan zločin ovdje učinjen genocid jeste da su u jednom dijelu našega džemata Botonića, gdje su u jednom objektu spali 11, dakle, naših muslimana i muslimanki, gdje je također bilo jedno dijete, između ostaloga, i najstarija populacija, najmlađa populacija su zapalili žive. Između ostalog, kada su ovdje na ovoj lokaciji bila četvorazna osnovna škola, dovodili ovdje, ubijali okolo i unutra, maltretirali, također su na neki način ovdje leševi ležali, ako kažemo, dakle, 258 svojim brojem, dakle, imamo određen broj još koji se vode kao nestali. To možemo da kažemo također da je jedan autobus gdje su ranije već odvedeni naši Bošnjaci muslimani u logor Manjaču, da su nakon tog zločina
dakle, ubijanja, odveli jedan autobus, negdje oko 70 naših, dakle, onaj braće, odveli su, pošto nisu gore ih bili primljeni, vratili su nazad i gore na grobnicu Laništa 1, gdje su ovi ostali sve pokopali, onda su ih bacali žive dole, ovaj, u grobnicu i onda su odozga pucali, bacali bombe. Možemo da vidimo da je da to uopšte ljudska tvorevina i ljudski mozak ne može da pojmi, nego da su to radili apsolutno monstrumi na dan muslimanima ovdje, dakle u našoj općini, u našoj krajini. Mnogi stanovnici bili su zatočenici logora Manjača, a najveće grobnice su Lanište 1 sa 188 žrtava, Lanište 2 sa 77 žrtava, te Prhovo sa 38 žrtava. Na području grada Ključa ekshumirano je ukupno 540 tijela. Grad je doživio i velika razaranja, a između ostalog srušeno je i 5 džamija koje su poslije rata obnovljene. Zaželjeli smo da ovu školu maknemo i roditelji nisu htjeli da ovdje djeca idu u krvavu školu. I onda je moja malenkost, dakle onaj sa Amidžom, dali smo zemlju državi školi da naprave školu, a onda je ovdje napravljen ovaj velelepni objekat koji je, dakle, simbol ponosa ovoga mjesta, ovoga džemata u pogledu, dakle, trajnjog sjećanja na genocid 1992. godine koji je ovdje počinjen i da bude to pouka o poruka budućim generacijama koje će dođe kamenskog dana sa ovdje ovim objektima, pomoćnim objektima, kao što je ovdje, što mi kažemo, spomen soba gdje su ispisana sva imena poginuli i također imamo projekat, dakle, pravljenja muzeja genocida, dakle, Biljani, 92. 95. gdje će biti, dakle, svi akti, svi predmeti, slike, sva dokumentacija koja, dakle, svjedoči kao materijalni dokaz da je ovdje počinjen stravičan zločin, odnosno genocid u našoj krajini. Može se kazati da je u stvari odavde krenuo zločin i genocid. I to planski i sistematski, gdje na osnovu svih dokumenata pisanih koji su kasnije pronađeni i bili su, kako se kaže, ponuđeni gore u Hagu i imali smo par svjedoka preživjeli, dakle, ovdje ubijanja koji su bili skriveni svjedoci, kako se kaže, onaj, gdje su svjedočili onaj protiv određenih oficira Republike Srpske, Vojske Republike Srpske i gdje je ta dokumentacija bila gore u konačnici presudna za genocid na nivou Bosne i Hercegovine, odnosno u Srebrenici. Međutim, mi ovdje nastavljamo život dalje. Mi ovdje nastavljamo život dalje. Na neki način je veoma velik broj bilo je logoraša i kada je raspušten logor Manjača su se raselili diljem, dakle, onaj zemlji. To su određene, dakle, organizacije ponudile njima i oni su otišli. Današnje stanje u džematu, ali i cijeloj opštini Ključ, nije dobro. Nakon velikog povratka ljudi 2002. godine, u džematu Biljani je živjelo 1000 ljudi, a danas je to znatno manje. Zatvorena je osnovna škola, dok 18 dječaka i djevojčica pohađa mekteb. Ipak Biljani ponosno stoje na svome ognjištu, žive, rade i svjedoče svojoj vjeri, tradiciji i čuvanju historije Bošnjaka ovih prostora.